Vidi, magra tu kameru, ali trebalo ti sika. A? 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 Laudetur Jezus Kristus. Semper laudetur. Evo nas ponovo u još jednom retrovizoru. I to 16. Pa skoro smo već i punoljetni. Biće torta. Kad si već spomenula tortu, pa trebate kalorije potrošiti. E pa kalorije su trošili naši članovi Pegaza u subotu 13. studenog kad su išli na novi pohod na Papuk. Najviše je bilo članova prvih razreda i to na relaciji Požega i Baška Glava. A kako su se oni proveli možete pročitati u tekstu profesora Paulića Slavonska šuma kojeg možete naći na našoj web stranici. Naša dramska družina sudjelovala je na festivalu recitacije za mlade pod nazivom Probudi me, a festival je organizirala Gradska knjižnica Požega. Program je bio namijenjen mladima u dobi od 15 do 30 godina, a s ciljem popularizacije pjesništva i promocije mladih recitatora. Recitatori su se predstavili publici pripremljenim izvedbama odabranih pjesama hrvatskih pjesnika. Snimku cijelog programa možete pogledati na YouTube kanalu Gradske knjižnice Požega. 18. studenog obilježili smo dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata. A kako je to izgledalo, pripremile su nam Marija i Lara. Naše rodoljublje ne smije biti otrovano ni kaplicom mržnje ili želje za osvetom. Riječi su to velikoga kardinala Franje Kuharića u Mariji Bistrici ne tako davne 91. godine. U organizaciji profesorice povijesti Lorene Đurina spomenutim su riječima danas na kraju drugog školskog sata učenici s profesorima započeli razmišljanje i molitvu za sve žrtve Domovinskog rata, a posebno žrtve Vukovara i Škabrnje. Poslije molitve učenici svih razreda zajedno su se uputili prema Vukovarskoj ulici gdje su simbolično položili lampione i iskazali pijetet svim žrtvama. Danas se posebno prisjećamo i Vukovarske bolnice u kojoj su djelatnici i pacijenti mjesecima podnosili svakodnevno granatiranje, oskudicu i iznimno teške uvjete. Takvi nam se prizori danas i u filmu čine nevjerojatnima. Svima koji su se ondje žrtvovali danas odajemo počast jer je svatko od njih dao svoj doprinos za stvaranje države u kojoj danas živimo. Vukovar i Vukovarska bolnica ostaju simbol trpljenja Hrvata, ali i velike nade, jer, kako kaže ona Hegedušićeva, iz krvi i bola niknuće cvijeće. Imali smo čast ugostiti spisateljicu Lanu Derkač na našoj književnoj večeri. A ja sam i prisustvovala toj večeri. Pa, Lorena, kako ti je bilo? Pa, meni je bilo jako lijepo i definitivno jedno lijepo novo iskustvo. O čemu je Lana pričala tamo? Pričala je o svojim usponima i padovima u pisanju poezije, općenito pisanju, kako se riješiti nekakve blokade u nekakvim njenim prvim pjesmama, kako napisati pjesmu itd. A je li Lana poznata samo u Hrvatskoj ili u svijetu? Pa budući da je bila na mnogim festivalima poezije diljem svijeta, mislim da možemo reći da je ona jedna spisateljica na svjetskoj razini. 25. studenog u dvorani Tomislav Pirc održano je županijsko natjecanje u futsalu za mladiće. Na natjecanju je sudjelovalo 7 ekipa iz cijele županije. Naša ekipa je nažalost primila pogodak u završnici druge utakmice i time nije dospjela u finale. Kao i svake godine, uključili smo se u karitativnu akciju u vrijeme adventa. Svaki razred, po rasporedu, prodaje hranu pod velikim odmorom na improviziranom štandu. Učenici i profesori mogu kupiti hranu bez napuštanja škole, a tako i dati novčani prilog. Time smo se uključili u akciju Caritasa Požeške biskupije pod nazivom Adventski kalendar, te ćemo svoj dar dostaviti nakon zadnjeg dana prodaje hrane. U ponedjeljak 15. studenog započela je provedba preventivnog projekta U zdravom tijelu zdrav duh. Profesor biologije Krešimir Mandić održao je predavanje na tu temu. Projekt je namijenjen učenicima prvog i drugog razreda s ciljem dodatnog informiranja o mentalnom zdravlju. Imali smo još jedan događaj koji pamtite kao večer matematike. Nove godine to je bilo podne matematike. A mogli su sudjelovati samo djelatnici i učenici naše škole. Reportažu o tome su pripremile Laura i Lara. Od 2016. u našoj školi posvećujemo posebnu pozornost matematici. Ove godine, kao i prošle, zbog epidemiološke situacije, obilježavamo podne, a ne večer matematike. Pod vodstvom profesorica u svakom razredu nekoliko učenika vodi razne radionice koje poboljšavaju naš način razmišljanja i računanja. Zašto obilježavamo podne matematike?
popodne matematike je novi naziv s obzirom na poznate nam okolnosti, a inače je manifestacija Večer matematike koja se održava još od 2013. u organizaciji Hrvatskog matematičkog društva, no mi smo se kao škola uključili tu manifestaciju od 2015. a sada smo s obzirom na vrijeme kad se to odvija u našoj školi zato dali naziv podne matematike, a cilj ove manifestacije je popularizacija matematike i ukazati na njezinu primjenu, u biti na to koliko je ona sveobuhvatna. Jeste li zadovoljni angažmanom učenika u radionicama? Jesmo, jako smo zadovoljni, pogotovo angažmanom onih učenika koji su sami osmišljavali pojedine igrice. Evo, moramo se pohvaliti da ove godine imamo oko 20 radionica, da su većinom uz našu koordinaciju, profesorice i mene, sami učenici osmislili. Isto ove plakate što vidite iza nas su također učenici sami izradili, naravno uz našu vodstvo. Također nadodala bih da se uvijek i kolege uključe u ovu manifestaciju, jer prođu kroz radionice i oni se okušaju u njihovom radu, ali nam je ove godine i profesorica Škoda osmislila jednu radionicu, mjerilo po mjeri matematike, gdje smo znači zorno evo prikazali i tu primjenu u geografiji. Na ovoj radionici učenici su dobili različite zadatke u kojima su veće brojeve dijelili, zbrajali, oduzimali te množili i trebali su dobiti dvije koordinate koje su zatim upisivali na Google Maps i dobivali su različite gradove. Imali su takvih 5 zadataka i prva slova tih gradova su upisivali sa strane i trebali su dobiti nekakvu riječ i rješenje je bila riječ podne. Stigli smo do kraja još jednog bogatog retrovizora. Prošli vikend smo upalili prvu adventsku svijeću, a ovaj vikend nemojte zaboraviti upaliti drugu. A isto tako, nemojte zaboraviti otvoriti prozorčiće na svom adventskom kalendaru. To je to. Vidimo se. Hoćemo. Hoćemo. Pa je svaki počeli smo se u kar... Leo, kreni. C'è torta. C'è torta. A profesor biologije Krešer. Ne moj žena. Iz tog studenog. Da. To će biti podne matematike. Bilo je. To će biti podne matematike. To je bilo.